Zagrebački dom sportova danas je postao dom tekvandoa. Više od 600 natjecatelja odmjerilo je snage u toj borilačkoj vještini. Nastupili su čak i četverogodišnjaci. Pale su tako prve sportske medalje, a turnir je poseban i po tome što se prvi put predstavio tekvando klub djece sa sindromom Down. Na Čigra Limač kupu bila i naša ekipa. Borbe, svladavanje prepreka, udarci u vreću. Do zadnjega toma snage borilo se za medalju. Konkurencija jaka. Čak 600 natjecatelja iz 54 kluba. Koju si medalju osvojila? Broncu. Za što? Za kikove. Bronđanu. Pa mi izgleda ko zlatna. Upute trenera pozorno su se slušale, jer bitno je iz borbe izaći kao pobjednik. Kakva je bila borba? Odlična. Je li bilo teško? A što sve mogu, pokazali su i oni. Tekvando klub djece s Downovim sindromom prvi put se predstavio na natjecanju. Ja volim tekvando. A zašto? Zato, jer volim. Jesi sretan kad treniraš? Da. Zadovoljni i roditelji. Treneri i medicinski tim u klubu besplatno rade s djecom. Ona je stvarno baš napredovala i koncentracija je bolja. I motorika. Rezultati bi bili i bolji, no nema novca za adekvatnu opremu i dvorana u kojoj treniraju za njih 15 je tjesna. Snalazimo se kako znamo i umijemo. Neki roditelji su nam pomogli tako da su napravili, improvizirali prepreke koje su nam potrebne za rad sa djecom. S toliko sportskog duha, sva ova djeca prepreke svladavaju ko od šale. Što ti je bilo najteže? Skokovi. Ipak kući su se vraćali sretni, jer na ovom turniru medalju dobiju baš svi.